Gledajte, znači oni su sami otklonili tu mogućnost. To ste vi čuli. Prema tome ne možemo razgovarati s onim koji su sami otklonili tu mogućnost. S druge strane, ja sam pozivao i jedino na što sam apelirao cijelo ovo vrijeme je upravo bilo to okupljanje. Ako se sjećate prije 4 godine kada sam vodio opoziciju na parlamentarne izbore, pokušao sam koalirati apsolutno sa svima u kojima je bilo volja. Posredno ili neposredno. Ponudio sam koaliciju sa svima. Čak i Možemo. Neki su to odbili. Tad su odbili, odbili su danas i mnoge nakon mene. Prema tome, to je njihova odluka. Protiv te odluke se ništa ne može. No ono što se moramo zapitati u cijeloj ovoj priči, a mislim da građane izuzetno to zanima, jasno je da će Možemo ići sam u svojim izbornim jedinicama na koje računaju da će biti jači od SDP-a. U ovom trenutku SDP pokušava ih dobiti na svoju stranu, ali zapravo traje jedan tihi rat i jedno koškanje između Možemo i SDP-a. I kad građani to vide, a ja razgovaram svakodnevno s građanima, građanima ne samo da se to gadi, jer su svjesni da uz taj način svako da drži svoju fotelju neće doći do promjene vlasti, nego građani jednostavno nisu ni motivirani izaći na izbore. I kao, ako se sjećate, prije 4 godine upravo je motivacija na izbore bila najveći problem. Tada je to bilo zbog korone, izlaznost je bila manja od 43% i to je omogućilo HDZ-u da ostane na vlasti. Dakle, ako se nastavi ovo natezanje, usudit ću se reći, koškanje, tihi rat, podmetanje od strane opozicije, međusobno, a tu je prvenstveno vidim Možemo u SDP koji su predvodnici tih zaplotnjačkih igara i procesa ispod stola, nažalost dogodit će se da će ljudi jednostavno ostati kući i to sasvim sigurno neće biti dobro za Hrvatsku. Hrvatskoj treba promjena, treba je normalna poštena vlada i trebamo vratiti u naše društvo normalne vrijednosti rada, poštenja, izvrsnosti, jer nažalost HDZ je tu paradigmu rada, poštenja i izvrsnosti zamijenio sa paradigmom kupovina diploma umjesto izvrsnosti, uhljebništvo umjesto rada i stranačka iskaznica umjesto sposobnosti. To ne smije stanovati u Hrvatskoj jer na tako cijelo društvo ide nazad. Evo. Hvala vam.